Bila je to prilika za rezime učinjenoga tijekom protekle godine. Puno projekata, puno zbivanja, događanja, puno obveza, naravno nikad ni mi sami nismo zadovoljni, uvijek trebamo težiti više. Ne znam, od nekakvih najznačajnijih projekata je program Zaželi, gdje smo zaposlili 12 žena kroz projekat. Projekat je vrijedan oko 2.400.000 kuna. Nerazvrstana cesta u naselju Tomici, 1.300.000 kuna. Nerazvrstana cesta prema školi novoj, 1.300.000 kuna. I niz još ovih malih sitnih projekata, po 200.000-300.000 kuna. Mislim, sitnih, nisu sitni, svi su oni jako dobro došli. Uglavnom, evo, po svemu sudeći i po zaključku okoline, idemo naprijed i to je bitno. Sam rad u općini sa sjednicama vijeća, sa planovima, izvršenjem proračuna, tako da je bilo dosta aktivnosti glede radova ovdje u općini Podske. Živopisni krajolik od Dubovika do Brodskih Zdenaca, malih naselja u općini Podsrkavlje, općini kojoj je želja, kao i mnogim lokalnim zajednicama, stvoriti uvjete za život mladih ljudi, i to kroz nove škole, stipendiranja studenata, sufinanciranja prijevoza srednjoškolcima, kao i vođenja brige o udrugama. A sve je to i naglašeno na samom obilježavanju dana općine. Nažalost, imamo problem koji i većina općina u Hrvatskoj sa odlaskom mladih. Nažalost, evo, nismo sigurni, nismo našli model kako ih zadržati. Ali ono što sigurno u našoj moći je da, naravno, kroz i prijevoz srednjoškolaca i stipendije i porodilje naknade, da i pokušamo na neki način zadržati i pokušamo, ajmo reći, omogućiti da oni sami krenu u životu, da sami probaju nekakve svoje djelatnosti oplemeniti, da mi jednostavno stojimo im na raspolaganju i da budemo kao nekakav servis i usluga njima za sve njihove buduće nekakve ideje. Dan općine Podsrkavlje dan je kada je osnovana i legendarna 108. brigada. Tog 28. lipnja 1991. godine dobro se sjeća pukovnik Ivica Levačić. Na današnji dan prije 27 godina i neki, šta ja znam, 7 sati sam došao ovdje na mobilizacijski poziv i od tada sam i pripadnik 108. brigade, prvi dan. Ja moram samo istaknuti da je 108. brigada bila vrlo povezana sa svim ostalim brigadama što se tiče specijalne snaga, što se tiče treće bojne, treće gardijske. Mi smo zajednički bili u rovima i zajednički bili na svim ratištima. Mi smo sve postrojbe koje su bile u Slavonskom Brodu su, može se reći, jedno i uvijek su bile zajedno. U spomen na sve poginule suborce i sve hrvatske branitelje u Domovinskom ratu položeni su vijenci i upaljene svijeće pred središnjim križem na groblju, nakon čega je služena sveta misa u crkvi Svetog Ivana Apostola.